Evo danas i službeno počinje izborni postupak u SDP-u, iako smo odluke donijeli još u 6. mjesecu, rokovi počinju teći sa današnjim danom i u sljedećih 10 dana sve članice i članovi SDP-a imati će priliku istaknuti svoje kandidature za dužnosti koje se biraju na ovim izborima. To su prije svega članstvo u glavnom odboru, članstvo u predsjedništvu i ono što vjerujem da sve vas najviše zanima, mjesto predsjednice ili predsjednika SDP-a. Oni koji će se kandidirati za mjesto predsjednice ili predsjednika moraju skupiti podršku 500 članova ili potporu većeg dijela županijskih, odnosno gradskih i općinskih organizacija. Za predsjedništvo je potrebna podrška 100 članova, a za glavni odbor samo kandidiranje, svatko tko želi može se kandidirati. Predsjedništvo i predsjednika biraju sve članice i članovi u čitavoj Hrvatskoj, a glavni odbor biraju po svim županijskim organizacijama. Kandidature se predaju u sljedećih 10 dana do 29. ovoga mjeseca, nakon čega će naša središnja izborna komisija u roku od 48 sati utvrditi koje su od tih kandidatura valjane i nakon toga objaviti popis kandidata. Nakon čega kreće naša izborna kampanja koja će za prvi krug trajati do 13.9. u ponoć kada počinje izborna šutnja i kada je naš izborni dan. Sve dužnosti osim predsjednika bit će izabrane u prvom krugu, a za predsjednicu ili predsjednika, ukoliko nitko ne dobije natpolovičnu većinu, ide se u drugi krug koji će se dogoditi jedan dana kasnije. Nakon što se utvrdi tko je nova predsjednica ili predsjednik SDP-a, zadnja faza u našem izbornom procesu koja slijedi nakon toga je konstituiranje glavnog odbora, na kojem će se izabrati određene još dužnosti koje nisu podložne ovakvom načinu biranja, kao što je primjerice predsjednica ili predsjednik glavnog odbora ili glavna tajnica i glavni tajnik. I time će naš izborni postupak u SDP-u završiti do kraja rujna, ovisno o tome hoće li biti prvog ili drugog kruga. Najvjerovatnije sa konstituiranjem glavnog odbora, to će biti gotovo 21. ili 28. rujna. Evo da ja ne duljim, tu sam odgovoriti na sva vaša pitanja vezana uz ovaj naš izborni proces, a prije nego što predam riječ vama, ja ću iskoristiti priliku da još jednom pozovem sve članice i članove naše stranke koji imaju ambiciju da istaknu svoju kandidaturu za jedno od stranačkih tijela i onda da nakon toga istaknuli ili ne istaknuli kandidaturu sudjeluju u kampanji i prate kandidate i na temelju onoga što oni govore, za što se zalažu, donesu odluku o tome koga će na našim unutarstranačkim izborima podržati. Hvala, izvolite. Ne ulazim u to. Kandidatura već imamo neke koje su još uvijek neformalne. Službene kandidature postoje onoga trenutka kada se predaju izbornim komisijama, županijskim po izbornim jedinicama, odnosno središnjoj izbornoj komisiji i kada se nakon proteka roka za kandidaturu utvrdi, službeno utvrdi tko su kandidati.